Brojne pristalice turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana došle su kako bi ga dočekale i iskazale mu podršku. Mnogi su raseljeni u zemljotresima koji su u februaru pogodili ovo područje. Erdoğan je za svoj prvi skup nakon izbora 14. maja izabrao Adıyaman, jedan od najteže pogođenih gradova na jugu Turske koji je pretrpio ogromnu štetu. U prvom krugu ovdje je osvojio 66% glasova i nada se da će taj postotak biti još veći 28. maja. Preživjelima je obećao ono što im treba. Pogođeno područje ćemo učiniti boljim i sigurnijim gradnjom 319.000 zgrada samo ove godine, 650.000 ukupno. Neumorno ćemo raditi na ispunjavanju tog obećanja. U Adıyamanu je srušeno više od 1000 zgrada, a 10.000 osoba je izgubilo život. Grad se postepeno oporavlja od katastrofe, ali preživjeli jedva sastavljaju kraj s krajem. Mnogi kažu kako su očekivali da će njihov boravak u šatorima i kontejnerima biti kratak, da će se ubrzo preseliti u nove kuće. Međutim, skoro 4 mjeseca nakon zemljotresa još to čekaju. Ovo kontejnersko naselje trenutno je dom više od 2000 ljudi. Nekoliko ih je u Adıyamanu, u njima je smješteno 40.000 preživjelih. Fehmi Korkut i njegova porodica došli su ovamo prije mjesec. Njegova kćerka Leyla boluje od epilepsije i često ima napade. Trebali bismo izgraditi kuće u koje bismo otišli, to nam je trenutno najveći problem. Kad postane vruće, nećemo moći živjeti u kontejnerima. Moje dijete ne podnosi ni vrućinu, ni hladnoću. Posljedice zemljotresa jasno su vidljive. Mahmut Koča i njegov sin Serkan više od 20 sati su bili zarobljeni pod ruševinama. Preživjeli su, ali je Mahmut izgubio nogu, a njegov sin ruku. I sin i ja trebamo proteze. Ovako ne možemo voditi normalan život. To je sve što tražimo. Da bi se ispunile potrebe preživjelih u zemljotresu, neophodno je podići gotovo 500.000 novih zgrada. Stručnjaci kažu da će za obnovu razrušenih gradova trebati godine. Ali vlada obećava da će sve biti učinjeno za godinu. A pristalice predsjednika Erdoğana kažu kako vjeruju da će on to obećanje i ispuniti.